Dakle, na komunikaciju utječe naravno vrlo brz razvoj tehnologije. Teško je predvidjeti što će se dogoditi u sljedećih nekoliko mjeseci, a kamoli što će se dogoditi u ovoj godini. Ono što će se nastaviti, to će biti daljnji razvoj tehnologije, dakle potreba da u sve manje riječi, u što kraćem vremenu prenesete svoju poruku. Pritom razvidno je iz svega što gledamo već neko vrijeme da video sadržaji postaju sve popularniji. Sve se zapravo seli na video. Pa tako je i IMC agencija odlučila raditi svoj vlog. Naime, ljudi nemaju vremena čitati ili ne žele čitati ili gube naviku čitanja i ako gledate bilo koja poruka koju komunikator želi prenijeti do bilo koje od svojih javnosti najbrže se prima ako je video. Zašto? Pa video sadržaj možete pogledati dok se vozite u autu, video sadržaj možete pogledati dok čekate tramvaj na tramvajskoj stanici ili dok čekate profesora ispred kabineta za konzultacije. Za čitanje čovjek treba ipak jednu drugu vrstu komfora i drugu vrstu pažnje. To naravno ne znači da je to dobro, to znači samo da je tako i da će tako sve više i više biti. Dakle, tehnologija je omogućila svakome da postane medij. Nekada ste trebali imati profesionalnog kamermana, profesionalnu kameru i na kraju ste morali imati nekog ko će emitirati to što ste vi eventualno snimili. Danas zapravo svako ko se komunikacijom bavi može biti i medij. Način na koji mediji funkcioniraju mijenja se iz dana u dan, time se naravno i mijenjaju poslovi kojima se bave agencije za odnose s javnostima. Što nam preostaje? Preostaje nam obrazovati se. Moramo promijeniti način na koji učimo. Učiti moramo trajno, a prije svega morali bismo naučiti kako učiti. Toga u Hrvatskoj uvijek nedostaje.